Dobar dan svima. Poseban pozdrav ministru, naravno, Butkoviću, tako, gospodinu Bogdanoviću, direktoru ZEP-a, gospodinu Klistoviću, predsjedniku gradske skupštine, zamjenicima gradonačelnika, kolegama iz gradske uprave, kolegama, gradskim zastupnicima i oporbe i vladajuće većine, a svima vama, predstavnicima medijima, dragim građanima, evo, drago mi je da sam danas ovdje, da otvorimo sljemensku žičaru, novu sljemensku žičaru. To je, kao što znate, projekt koji je izazvao brojne kontroverze. Moram priznati da sam i ja često kritizirao ovaj projekt kao oporbeni zastupnik i što se tiče dimenzija samog projekta i kapaciteta i koliko su oni primjereni uopće za potrebe grada Zagreba. Kritizirao sam i preplaćenost, odnosno povećanje cijena radova nakon što je taj projekt počeo sa izvođenjem radova. Međutim, evo, ironija sudbine je odlučila da na kraju upravo ja budem taj koji će otvoriti tu žičaru. I ne samo da ću otvoriti, nego smo u zadnjih 8 mjeseci itekako puno truda i napora uložili da bi je uspjeli otvoriti. Puno toga je loše rečeno o žičari, ali ja bih da se od danas okrenemo u budućnosti, da vidimo na koji način možemo što više koristiti ovu žičaru. Ja vjerujem da će brojni građani koji će koristiti ovu žičaru se uvjeriti da je vožnja žičarom ovom i sigurna i udobna. Vjerujem da će i brojni posjetitelji u Zagreb se provoziti žičarom kao jednom od novih turističkih atrakcija grada Zagreba. Međutim, ono što je pred nama kao glavni zadatak, nakon što pustimo žičaru u rad, je da se zajedno sa koalicijskim partnerima i gradskim upravnim tijelima i partnerima kao što je turistička zajednica grada Zagreba, da se usmjerimo kako da sadržaje na Sljemenu povećamo, kako da unaprijedimo postojeću infrastrukturu za sve one posjetitelje koji će koristiti žičaru da bi došli na Sljemenu. I vjerujem da ćemo, nekako kažem, gledati u budućnost od sada, da ćemo žičaru koristiti na dobrobit građana i da će zapravo svi oni koji će koristiti žičaru u njoj uživati. A mi ćemo njom održivo i odgovorno upravljati. Hvala vam svima još jednom i hvala što ste došli. Slatki! Nemojte da otvorenje završi u svjetskim medijima. Želimo da završi samo u nacionalnim medijima. Tako da molim vas da se ono, sigurnosti radi. Dajte se... Ne, ide prva. Prva ide prva.